se tiče stanja na terenu, mi smo sinoć kasno imali jedan sastanak sa ljudima iz Županije Posavske koji su došli sa zahtjevom da mi u Brčko distriktu u jednom dijelu probijemo savski nasip kako bi se voda koja je iscurla u kopanicama mogla vratiti ponovo u Savu. Nezadovoljni su načinom na koji su međunarodni stručnjaci vodili operaciju zatvaranja rupe na savskom nasipu. Bez obzira što smo to danas mogli završiti, stručnjaci su otišli jer su bili kritizirani žestoko, tako da mi danas ne idemo tamo. Ne idemo iz prostog razloga što nemamo odgovornosti, zonu odgovornosti na prostor Županije Posavske raditi. Napravili smo veliki posao juče, 2/3 smo naspa improvizirali, danas je trebalo to sve biti gotovo. U svakom slučaju tamo je smanjeno isticanje vode, ali ono i dalje postoji. Jutro smo se dogovorili raditi alternativne mjere ubrzanog protoka vode kroz Brčko distrikt, tako da sklonimo neke prepreke na putu ka rijeci Tinji kako bi ta voda ubrzano izašla. Sada idemo u Krepšić, odnosno u Vučilovac na crpnu stanicu da vidimo kako je stanje tamo, kako bismo podignuli ustave i kako bismo mogli ubrzati proces isticanja vode. I dalje imamo povoljnu situaciju u smislu da nemamo ljudskih žrtava. S druge strane, higijensko-epidemiološka situacija je za sada povoljna, ali je ona rizična zato što na poplavljenim prostorima imamo mrtvih životinja. Jutro smo zadali zadaću inspektorima i komunalnom poduzeću da sakupljaju i uništaju tu mrtve životinje. Imamo 100 ljudi koji su u nekoj vrsti improviziranog smještaja koji su sa poplavljenih prostora. Vidjet ćemo sa Crvenim križem kako, na koji način tim ljudima poboljšati komfor u stanovanju. Oni su pretrpili veliki šok, ako mogu tako reći, jer su izgubili cjelokupnu imovinu i evo moramo im napraviti neki bolji smještaj, vidjet ćemo kako ćemo to u suradnji sa Crvenim križom. Vršimo evakuaciju žive stoke, odnosno smještaj žive stoke u adekvatne prostore. Tu imamo izvjesnih poteškoća, ali ćemo i to riješiti. Osiguravamo hranu za stoku kako bi mogla normalno živjeti. Vodimo kontrolu zdravstvenog stanja. Ove osnovne infrastrukturne funkcije su u pogonu, struje ima, vode ima, bar u većini naseljenih mjesta. Pojavljuju se klizišta, to će nam biti jedan od sljedećih problema. Hidrološka situacija je u rijeci Savi povoljnija, rijeka Sava pada otprilike 1 cm na svaki sat, to je sporo, ali ipak je dobro, pada. I vremenske prilike su povoljne, očekuju nas u narednom vremenu najezda komaraca i može biti nekih drugih bolesti. Doduše poduzmemo sve mjere da se to ne dogodi, ali Biće ovo još začinjeno i sa tim nekim neugodnim pojavama. Ja mogu reći samo da smo bili u prilici i osposobljeni da zaustavimo isticanje vode, pogotovo stručnjaci koji su bili, koji su već riješili do sada nekoliko takvih situacija. Mogli smo to završiti, a ovo sve ostalo u ovom vremenu je bilo jako puno spekulacija i dezinformacija, tako da i kod njih ima sličnih spekulacija, i kod nas ima sličnih spekulacija, pa nek to ostane sve na toj razini. Sad niko ne zatvara branu, voda curi? U ovom trenutku nitko, jer mi nemamo nadležnosti tamo djelovati. Mi smo bili u sklopu ovih aktivnosti sa međunarodnim stručnjacima. Koliko smo mi ugroženi sad, odnosno naše sela? Pa ova koja su sada ugrožena, to je to. Voda dolazi dalje, tako, plavi sela. Pa ona će tu nadolaziti, ali mi ćemo pustiti sve mjere i radnje da ona i odlazi tako da ne bude širenja.